Poštovani gradonačelnik, gospodin Bandić, poštovani organizatori, gospođo Franulić i gospodine Šuster. Poštovani ministri i poštovane dame i gospodo, cijenjeni predstavnici medija, veliko mi je zadovoljstvo danas biti ovdje. Čast mi je i da Zagreb i Hrvatska imaju priliku ugostiti najuglednije svjetske turističke djelatnike. Posebno mi je drago što su ovdje mnogo investitora. Oni koji ulažu u Hrvatsku i oni koji o tome tek razmišljaju. Turizam je najkonkurentniji sektor naše ekonomije. Ali za konkuriranje na međunarodnom tržištu potrebno je kontinuirano pratiti trendove, osluškivati potrebe tržišta i pravovremeno mu se prilagođavati, jer se tržište i potreba turista neprestano mijenjaju. Današnji turist u destinaciji traži nova iskustva, a naš je cilj investitore ohrabriti u njihovim idejama vezanim uz turizam. Jedan od temelja razvoja Hrvatske i njenog gospodarstva su zasigurno investicije, posebno one koje stvaraju dodatnu vrednost u povlačenju i povezivanju sa komparativnim djelatnostima. Turizam je u Hrvatskoj kao gospodarski sektor svakako jedan od najbitnijih, jer čini 20% ukupnog BDP-a. To je sektor gospodarstva koji već dugi niz godina ima značajni rast. Prošle godine smo imali porast u noćenjima od 7%, što još važnije vidi se porast prihoda. Prošle godine smo zaradili više od 8 milijardi eura samo od stranih turista koji su boravili u Hrvatskoj. Rezultat je to činjenica da je pola milijarde eura uloženo u turistički sektor kroz 25 novih hotela, ali i dodatni sadržaja i atrakcija koji privlače turiste. Ono što mene posebno veseli je činjenica da se unatoč odličnim rezultatima u turizmu kontinuirano radi na inovacijama i poticanju glavne investicija. To možemo vidjeti po tome što su najave za investicije u turizmu za ovu godinu 40% više nego li prošle godine. Ulaganje u hrvatsku hotelsku industriju ujedno će povećati zaposlenost, te tako neposredno podignuti životni standard dijela građana. Ono na čemu moramo raditi je i aktiviranje naših neiskorištenih potencijala, kao što su bivša vojna imovina te brojne brownfield investicije koje ne obuhvaćaju novi zahvat u prostoru. Mi smo blagosloveni lepotom naše domovine, imamo jedinstvenu prirodu i bogatu kulturnu baštinu, te smo uvjereni u naš potencijal. Ovdje smo kako bismo čuli iskustva drugih, te želimo učiti od boljih kako bismo postigli gospodarski rast, veću konkurentnost, te poboljšali kvalitetu životu u našoj domovini. Pokretač transformacija će sigurno biti povećanje poslovne konkurentnosti i ulaganja iz fondova Europske unije, između ostalog i za turizam. Naš je fokus na strateškim ulaganjima, te imamo već 5 strateških projekata. Zračno pristanište Mali Lošinj, Hotel Park 5 zvjezdica Rovinj, Luxury Resort and Spa Wellness Hotel Costa Bella, Frappa Resort Medine, te Autokamp Punta Nova, Ekokamp Nove i još 12 potencijalnih strateških projekata zainteresirane investora iz turizmu. Želimo stvoriti pozitivnu ulagačku klimu i vjerujem kako će naša nastojanja prepoznati i ulagači. Vama želim uspješan rad, konferenciji
da se svi ugodno osjećate u Hrvatskoj. If I may, for our visitors from outside the region, welcome to Zagreb, welcome to Croatia. As a former executive who's traveled to many countries around the world and visited and probably stayed in many of your hotels, if I can be biased, this is an amazing destination. From a tourist perspective, I've had the privilege of organizing many events in Croatia as a former regional CFO and global CFO, and I must say that the feedback from many of my colleagues has been what an amazing country and what an amazing destination. I think Croatia has much to offer, and we welcome the investments, and I think you will not be disappointed. Hvala svima, ugodan dan, thank you.